Da li poznajete nekoga u Bosni, neku instituciju e, koja daje beskamatni kredit? Ne znam. Ne poznajem niti jednu banku, niti poznajem jednu instituciju koja daje beskamatni kredit. Ono sve što znam kada je u pitanju beskamatni kredit da su to privatni, znači poznanici da čovjek čovjeku dadne e, pozajmicu u kojoj mu ne naplaćuje kamatu, a mimo toga nije mi poznato da neko daje beskamatni kredit. Meni nije poznato. Ne mora značiti da nema.